nove godine Trgovački sud ponovno u gradu, gradonačelnik poručio, na sjednici vlade u Dubrovniku pričat će se i o povratku carinarnice. Suđenje Maru Krisiću, Ivici Sentiću, Igoru Žuveli i Anti Milojeviću opet odgođeno. Na sudu se ponovno nije pojavio glavni svjedok. Potpisan ugovor između Doma zdravlja i udruge Dva Skarina, pa svečano otvoren centar za djecu s poteškoćama u razvoju. Moderno opremljen prostor prilagođen potrebama djece i roditelja. Poštovani gledatelji, dobar večer u Dnevniku Dubrovačke televizije. Od 1. siječnja Trgovački sud vraća se u grad, planira se i vraćanje carinarnice, o čemu će riječi biti na sjednici vlade koja će se održati u Dubrovniku početkom veljače. Trgovački sud u Dubrovniku s radom je prestao 2011. godine, a 7 godina poslije vraća se u grad. U tom jednom dijelu dolazi do velikog olakšanja i rasterećenja tih administrativno-tehničkih poslova na ovome sudu. S druge strane, mislim da će imati koristi i naši gospodarstvenici, jer do sad je sve što je trebalo za ovaj sud, odnosno za ovu stalnu službu, išlo je preko Splita i nabavljalo se u Splitu. Mi smo samo jednu jedinu stvar nabavljali u Dubrovniku, i to zato što je gabaritna, a vi to volite čuti, možda će to malo glupo zvučati, to reće sudac, ali jedino smo WC papir nabavljali u Dubrovniku. Povratak suda svojevrsni je uspjeh i za aktualnu gradsku upravu, koja je ovakav potez najavljivala u predizbornom razdoblju. Osim Trgovačkog suda, planira se i povratak carinarnice. Netko će reći nije se ništa promijenilo, samo se promijenila pločica. Međutim, to nije istina. Svi naši sugrađani koji su imali potrebe raditi sa institucijama čije sjedište u Splitu znaju koliko je komplicirani cijeli proces bio i kako su za svaku značajnu stvar morali ipak otputovati u Split. Tražimo reorganizaciju carinske uprave kako bi se carinarnica vratila doma. Na stranici, službenoj stranici Carine Republike Hrvatske, kad ukucate povijest, onda vidite da ono čime se diče je da je carina praktički nastala u Dubrovniku, a onda je netko iz Dubrovnika oteo. Dakle, nešto što je prirodno pripada Dubrovniku je carina i to treba vratiti u svoj grad. Inače, na konferenciji za medije istaknuto je kako su suci Trgovačkog suda u Dubrovniku rješavali i sporove iz Splitsko-dalmatinske županije, a u protekle 2,5 godine riješili su njih 420. Suđenje Maru Krisiću, Igoru Žuveli, Ivici Sentiću i Anti Milojeviću po privatnoj tužbi Joza Ostojića za prijetnje u prostorijama Županijskog nogometnog saveza danas je opet odgođeno. I to zbog nedolaska svjedoka na čijem iskazu tužitelj inzistira. Sentiću, Žuveli i Milojeviću na teret se stavlja kako su počinili kazneno djelo prisile i kazneno djelo prijetnje u sklopu grupe, dok se Krisić tereti za poticanje kaznenog djela. 12. prosinca. Na zemljištu koje je donirala Opća bolnica Dubrovnik napokon je otvoren centar za djecu s poteškoćama u razvoju. Lucija Brajlo. Potpisivanjem ugovora između Doma zdravlja i udruge Dva Skalina otvoren je centar za djecu s poteškoćama u razvoju. Zemljište za izgradnju donirala je Dubrovačka bolnica, dok su veći dio sredstava zajednički osigurali Dubrovačko-neretvanska županija i Dom zdravlja Dubrovnik. Sredstva za potrebnu opremu donirala je udruga Blaga djela. Ja sam doista veoma ponosan na ovo što smo zajedno napravili. Emotivno sam također dirnut, kao i svi koji su govorili o tome danas, jer ovo nije samo vrijednost objekta od nekoliko milijuna kuna ili truda koji iza toga stoji. On je jedan poseban objekt za naše sugrađane s teškoćama u razvoju. Zamjenik ravnatelja Doma zdravlja istaknuo je žaljenje zbog nemogućnosti prisustva ravnatelja Branka Bazdana, koji je uložio puno truda u razvoj centra. Mogu reći da mi je zaista danas posebna čast i da sam sretan što u ovo blagdansko vrijeme mogu vam darovati ili, ajmo reći, dati na korištenje ovaj jedan objekt koji mislim da je zaista hvale vrijedan i koji je lijep i u kojem smatram da ćete svi vi naći ono utočište koje ste tražili sve ove godine da bi mogli na pravi način i u pravim prostorima novo obnovljenim brinuti o tako jednoj
ajmo reći, osjetljivoj populaciji. Tajnica udruge Dva Skalina emotivno se obratila okupljenima. Radit ćemo predano i ustrojno kako bi centar postao mjesto kvalitetne skrbi o djeci s teškoćama u razvoju i služio na ponos našoj županiji. Prosto, meni je danas emotivan dan. Uz blagoslov biskupa monsinjora Mate Uzinića, vrpca je prerezana, a dugo očekivani centar napokon je otvoren na uslugu svojim korisnicima. Nakon što je u prometnoj nesreći u Zatonu oštećeno kombi vozilo koje je služilo za prijevoz djece s teškoćama u razvoju, gradonačelnik Mato Franković danas je službeno uručio ključeve novo kombi vozila osnovnoj školi Marina Držića. Grad Dubrovnik odlučio je pomoći osnovnoj školi Marina Držića u nabavci novog kombija u vrijednosti od 220 tisuća kuna. Ušli smo ponovno ovaj jedan aranžman zajednički sa školom, sa ministarstvom, resornim ministarstvom znanosti, obrazovanja i športa. Grad Dubrovnik osigurao u rebalansu proračuna iznosu 160 tisuća kuna kojeg smo transferirali osnovnoj školi za kupnju navedenog vozila. Malo je reći kako je kombi prijeko potreban za školu koju pohađa 40 djece s posebnim potrebama. Od kojih se 14 djece svakodnevno prevozi do škole i nazad. Relacije su od grada do Cavtata i od grada do Orašca. Tako da nam je to od velike važnosti da postoji kombi. Iako se prometna nesreća dogodila prije mjesec dana, samo desetak dana škola nije imala organiziran prijevoz, nakon čega su pomoć priskočili roditelji. I činjenici da je jedan gospodarstvenik se odlučio dati vozilo na korištenje školi kako bi mogli ovaj prazni period popuniti i kako bi imali adekvatno vozilo za prijevoz djece. Novi kombi zasigurno će uljepšati božićno vrijeme učenicima škole. Održan je tradicionalni božićni domjenak Dubrovačko-neretvanske županije, na kojem su se okupili brojni predstavnici političkog, kulturnog, gospodarskog, vjerskog i javnog života. I zahvaljujem svima vama koji na ovaj ili onaj način sudjelujete u javnom životu, gospodarskom životu ove županije, na onome što ste doprinijeli tom odličnom rezultatu. Jasno je da bez sudjelovanja sviju ne bi se mogao postići za tako dobar rezultat. Ja vam na tome još jednom zahvaljujem. Promet u Vukovarskoj ulici vraća se u prvobitno stanje, ali samo do 7. siječnja sljedeće godine. Više informacija donosimo u kratkom bloku vijesti. Područje Vukovarske ulice sa svim spojnim ulicama do sada obuhvaćeno posebnom prometnom regulacijom vratit će se pod standardni režim prometovanja u subotu 22. prosinca od 15 sati. Radovi na izgradnji druge faze oborinske odvodnje Vukovarske ulice i na sanaciji dijela sustava javne vodoopskrbe i odvodnje otpadnih voda u svojoj posljednjoj fazi od Merkantea do benzinske postaje INE nastavit će se izvoditi 7. siječnja 2019. s rokom završetka do 3. veljače. Vijeće za život i obitelj Dubrovačke biskupije uprizorit će žive jaslice u nedjelju 23. prosinca u 17 sati ispred glavnog ulaza u Dubrovačku katedralu. Ovogodišnja scenografija uprizorit će Isusovo rodno mjesto Betlehem, a u igrokazu će sudjelovati sveta obitelj, mudraci, pastiri, anđeli, domaće životinje koje uvijek razvesele i raznježe najmanje. Ovogodišnju ulogu svete obitelji uprizorit će obitelj Josipa i Marine Miličević sa svoja 4 sina iz župe Svetog Andrije. Sutra na programu Dubrovačke televizije s početkom u 20 sati pogledajte emisiju o razvoju umjetnosti Drugi kantun. Sve ove, ali i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. U ovo blagdansko vrijeme na svakodnevnoj bazi ljudima želimo svako dobro. Kako bi sve i bilo dobro, provode se preventivne akcije Mir i dobro i manje oružja, manje tragedija. A vidite sad kako radi pol. Božićni i novogodišnji blagdani gotovo su nezamislivi bez pirotehnike. Od 15. prosinca do 8. siječnja organizirana je akcija Mir i dobro, kako bi se povećala sigurnost građana, ali i stanje javnog reda i mira. Prilikom provođenja akcije biti će pojačane kontrole u cestovnom prometu, te ovom prilikom apeliram na građane da ne konzumiraju alkohol prije nego što sjednu u vozilo, te će se raditi pojačane kontrole na graničnim prijelazima.
Kontrolirat će se i uporaba pirotehničkih sredstava, pogotovo onih kategorija čija je uporaba dozvoljena isključivo od 27. prosinca do 1. siječnja. Ovom prilikom molim građane da budu oprezni prilikom uporabe tih sredstava da ne bi došlo do ozljeđivanja, pogotovo djece. Također bi naglasio kako je uporaba pirotehničkih sredstava zabranjena u zatvorenim prostorima i na mjestima okupljanja većeg broja građana, gdje će biti i veća nazočnost policijskih službenika, pogotovo što se tiče adventskih događanja u blizini vjerskih objekata te u zonama ugostiteljskih objekata. Od 2007. u cijeloj Hrvatskoj provodi se i preventivna akcija Manje oružja, manje tragedija, koja se intenzivira u dane blagdana s ciljem poticanja dragovoljne predaje oružja, streljiva i minsko-eksplozivnih sredstava. Ukoliko netko još posjeduje ilegalno oružje, da ga dragovoljno preda na način da nazove broj 192 ili pristupi u najbližu policijsku postaju, nakon čega će policijski službenici u civilnoj odjeći sa vozilom bez policijskih oznaka doći na navedenu adresu, preuzeti sredstva i odnijeti ih na već unaprijed određena mjesta za pohranu. Prošle godine ozlijeđene su 2 osobe, u zadnje 4 10. Od svih prevencija najsigurnije bi bilo ne koristiti pirotehniku, pogotovo kada su u pitanju djeca koja nisu svjesna opasnosti i rizika koji se u svemu krije. Predrag Kasumović i ove godine pokrenuo humanitarnu akciju koja za cilj ima kupnju sprava za nepokretne. Pomoći mogu svi ljudi dobre volje, a u minutama koje slijede donosimo kako. U nedostatku vremena Predrag ove godine nije organizirao tradicionalnu humanitarnu večer, no nije zaboravio na ljude s invaliditetom. Po kućicama sam stavio male kutice da se skuplja za fizikalnu terapiju, koju da skupimo za bobar stol, ali više volio da skupimo za ovaj Revok. To je jedan lokomat koji je prijenosni i onda bi sam kontao da svaki invalid posudi po 10 dana taj Revok i da hoda normalno po gradu koji su i drugi ljudi. Takva sprava košta oko 500.000 kuna, a cijena bobard stola kojeg Predrag spominje je oko 32.000 kuna. Na Stradunu u biti mogu na kućice, skoro svaka ima, a ako ne znaju kako, uvijek me mogu zaustaviti, ja ću im reći gdje mogu platiti, ili, jer svukuda sam po gradu, sigurno će me vidjeti, tako da nije problem. Svi koji žele pomoći mogu to učiniti i uplatama na bankovni račun ispisan na ekranu. Još jednom će Motoklub Libertas u ulozi Moto Mrazova pokazati svoje veliko humanitarno srce. Grmljavina motora koja će 26. prosinca doći na Stradun ima svoju pozitivnu priču kakvih je ovih dana potrebno sve više. Tradicija je to duga 13 godina, a cilj je uvijek plemenit. Ove godine Motomrazovi u suradnji s Turističkom zajednicom grada Dubrovnika priključili su se grupi Du Mame u humanitarnoj akciji Tko rano rani ima šansu. Tu se radi o opremanju senzorne sobe i kupnji neurofeedback aparata za Polikliniku za zaštitu mentalnog zdravlja djece koja će se to uskoro otvoriti u općoj bolnici Dubrovnik. I tu će dakle sva djeca s poteškoćama u razvoju iz naše županije moći ići na uputnicu liječnika bez dodatnih troškova, bez ikakvih privatnih satova i tako. Dakle, to je nešto što će biti pod primarnom zdravstvenom zaštitom. Iznos od potrebnih skoro 500.000 kuna izgleda nedokučiv, no malo pomalo i uz najave nekih većih donacija, svi su uvjereni u uspjeh akcije. Okupljanje će biti za bajkere i ljude sa motorima koji imaju dobru volju doći. Pridružiti nam se u 11 sati u kafe bar Bajkersa. U podne kao uvijek ulazimo na Stradun sa motorima. Biće lijepo za empatično voziti se među kućica, malo uživati, zabavi se, možda popiti kuk priklicu putem. I naravno, nakon što parkiramo motore po Stradunu, malo ćemo se odvojiti od motora i sa kutima šetati između građana, malo dijeli bombone, a mamama i tatama uzimati pare za donacije. Kada su u pitanju ovakve akcije motoristima, kojih je inače stotinjak, redovito se pridruže mnogi, pa ih je puno više. Na djecu smo posebno osjetljivi jer djeca su naša budućnost i njima treba ostaviti i učiniti da im bude što sretnije, što zdravije. Vrijeme je darivanja i svega dobroga u ljudima. Stoga 26. prosinca, točno u podne, svakako pođite na Stradun i pokažite kako je dobro činiti dobro. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik Dubrovačke televizije. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav!